Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer u Bujici. Gošća večerašnje Bujice, kao što smo to već i najavili, je hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, zastupnica u grupi europskih konzervativaca i reformista, gospođa Ruža Tomašić. Gospođo Tomašić, dobro vam večer. Dobro večer, hvala lijepa na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Na početku, dragi gledatelji, vidjet ćemo uvodni prilog kolege Dalibora Kasača i Božene Dokoze. Prilog zapravo govori o puštanju iz Haga radikalnog šefa Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja. Puštanje četničkog vojvode Vojislava Šešelja iz Haga u Beogradu je izazvalo pravo oduševljenje. Ubrzo su slijedile reakcije u susjednim zemljama, a mnoge začudio pomalo suzdržan pristup, ali i iznenađujuća umjerena retorika aktualnog hrvatskog predsjednika doktora Ive Josipovića. Vrlo je žalosno i obeshrabrujuće da sud u kojeg su toliki mnogo vjerovali zapravo nije u stanju bio kroz te silne godine dovesti postupak do kraja. Slično se dogodilo i kod Miloševića. Ja sad ne znam da li su humanitarni razlozi takvi bili da opravdavaju njegovo puštanje. To neka bude na dušu onima koji su tu odluku donijeli, ali zasigurno primjer Šešelja je primjer neefikasnosti međunarodne pravde. Ivo Josipović govorio je u parlamentu države Izrael tada vrlo ružno o svojoj domovini, govorio je da u Hrvatskoj postoji nekakva ustaška zmija koju nitko drugi osim njega nije vidio, a danas kada se jasno slavi četništvo, kada mu pred očima, pred nosom mašu ponovo četničkim zastavama, on šuti i govori da je to žalosno. Bivši šef hrvatske diplomacije ne čudi se pažljivom biranju riječi predsjedničkog kandidata SDP-a Ive Josipovića, koji se naprosto tijekom kampanje ne smije zamjeriti srpskom biračkom tijelu, s čijim glasovima itekako računa. Potpuno neprimjereno, mlako, bez odgovarajuće reakcije, niti Ivo Josipović, niti Zoran Milanović, niti Vesna Pusić kao ministrica vanjskih poslova nisu se ponijeli na razini odgovornosti koje imaju. Hrvatska je bila žrtva politike Slobodana Miloševića, Vojislava Šešelja i sličnih i trebalo je jasno, glasno svijetu uputiti poruku da Hrvatska nije zadovoljna takvom odlukom, da se ovdje ponovo odvijaju slične scene kao što se događale 90. godina, slavi se četništvo, prijeti se susjedima, prijeti se prekrajanjem granica, ista ona simbolika koja je dovela do teških stradanja naroda u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, sada je ponovo vidljiva bez prave reakcije hrvatskih vlasti. Za razliku od Josipovića, predsjednička kandidatkinja opozicije danas je u Dalmaciji iznijela prilično jasan stav o puštanju Šešelja i njegovim porukama. Očekujem od srbijanske vlade da se vrlo, vrlo jasno ogradi i distancira od izjava gospodina Šešelja. Ukoliko se to ne dogodi, ja doista držim da Hrvatska treba pozvati svog veleposlanika u konzultaciju na Zagreb, to je jedna od na konzultaciju u Zagreb, to je jedna od prvih mjera koje u diplomaciji i diplomatskim odnosima možete učiniti kako biste poslali snažan signal o tome da nešto nije u redu i da treba početi raditi na tome. Puštanje ratnog zločinca iz Haga za neke je samo igra Zapada koji nastoji destabilizirati političku scenu u Srbiji i ponovno disciplinirati Nikolića i Vučića. Međutim, hrvatski ratnici danas ne nasjedaju na takve priče, kao što nisu nasjeli ni 1991. godine. Između Šešelja i njegovih šegrta, predsjednika i premijera Srbije, ne vide baš nikakvu razliku. Zna se tko je jedan od uzroka i događanja koje se događalo u vrijeme Domovinskog rata i oko Vukova. Da li namjera Haškog suda da ponovo podigne neke tenzije, ne znam, ali je činjenica da će do tih povećanja tenzija doći. To je kriminal, mislim, kako da vam to objasnim, pušten je ne na prijevaru, na bilo šta, nego to je igra politike. Mislim da je to jednostavno provokacija i jednostavno na štetu žrtve koja je tamo podnesena. Katastrofa. A zar nije to katastrofa? Sve ok, možemo poštivati ovo i ono, ali ja mislim da je ovo marginaliziranje Domovinskog rata i svega. Meni osobno katastrofa. Jeste li zadovoljni reakcijom predsjednika Republike, vlasti i ministrice vanjskih poslova?
Apsolutno nisam. Mislim da je reakcija morala biti puno oštrija, da se morali jasno očitovati o ovom događanju. Nikako. Jer općenito vlast već duže vreme odnos prema Srbiji toliko ono mlako se odnosi. Uzme se da se kaže kako jesu stvari, da se traži ratna šteta, da se traže zločinci, a proganjaju se branitelji, zatvaraju se branitelji. Ljubi se tamo po Srbiji 3 puta. Pardon, to ne ide. Pa nismo se zato borili. Kao prvo da vam kažem, ja osobno nemam predsjednika Republike, jer ja gospodina Josipovića nimalo ne poštujem kao predsjednika Republike. Jel? Tako da to, a njegovo mišljenje iskreno mene zanima. Puštanje Vojislava Šešelja iz Haga naročito uvredljivim smatraju Vukovarci. Žrtve taj čin smatraju čistom provokacijom, tim više što se notornog zločinca na slobodu pušta baš uoči 18. studenog. Taj čovjek je počinio toliko zločina da je morao biti osuđen i morao je da ostane u zatvoru još dugo, dugo, dugo godina. Nažalost, izgleda da ni Haški sud nije baš toliko pravedan, nego neki koji možda i nisu toliko krivi ostanu puno dulje u zatvoru, neki koji su puno više krivi, njih se ili pusti ili se uopće ne procesuira. Nažalost, to je naša svakodnevnica. I dok trenutačna hrvatska vlast reagira suzdržano i mlako, u Beogradu se za subotu najavljuje veliki miting dobrodošlice za čelnika radikalne stranke. Ovih se dana slavilo i u Vukovaru, te naročito u okolnim selima, nastanjenim pretežno Srbima. Hrvatska policija nije reagirala, iako imala informaciju da neki kafići u vlasništvu srpskih ekstremista u Borovu selu, Trpinji i Negoslavcima pripremaju fešte povodom Šešeljevo izlaska iz Haga. Evo odmah na početku, gospođa Tomašić, kako vi komentirate puštanje Vojislava Šešelja iz Haga? Ja mislim da je to takvo poniženje žrtvama u Hrvatskoj, takvo je poniženje onima koji traže svoje nestale, poniženje onima koji su u invalidskim kolicima. Njima je rečeno da su oni izjednačeni, da oni trebaju osjećati nekakvo suosjećat sa Šešljem jer je bolestan. A zamislite naši branitelji po zatvorima koji su, da li je ni netko pitao da li su oni bolesni, da li bi oni trebali izaći. Pa ja sad predlažem svima odvjetnicima ili rodbini, oni hrvatskih branitelja koji su u hrvatskim zatvorima, a doista imaju problema sa zdravljem, pa da vidimo kako će se naša država iskazati. Uslijedili su Haški sud u svemu, pa neka slijede i u ovome. Neka se pokažu. A isto tako, ja ne znam zašto je Josipović i Milanović, zašto su tako mlako reagirali, ali u subotu, ako doista u Beogradu bude onakav četnički dernek, a oni ga jasno i glasno ne osude, onda ja mislim da oni nemaju što tražiti u Vukovaru 18. Međutim, evo, predsjednik Josipović ipak računa sa glasovima i građana srpske nacionalnosti u Hrvatskoj, a ja moram priznati, evo, kad smo u operaciji Bljesak zajedno sa tada bojnikom, sada generalom Mladenom Mikolčevićem ulazili u selo Mlaka ispod Jasenovca, nije bilo ni jedne kuće u kojoj nije bilo kalendara ili naljepnice sa slikom Vojislava Šešelja. Znači, ti građani srpske nacionalnosti, za koje i danas zapravo se tako glasno zalaže njihov zastupnik Pupovac u Hrvatskom parlamentu, sa simpatijama gledaju na Šešelja. Osim toga, evo, objavili smo u Bujici, ja sam dobio informacije iz Vukovara, te informacije imala i hrvatska policija, ali nije reagirala. U nekoliko kafića u hrvatskim selima s pretežito srpskim stanovništvom, Borovo selo, Negoslavci, Trpinja, već su ili bile fešte ili se spremaju fešte povodom Šešeljevog oslobađanja, a i nekolicina mlađih Srba iz Vukovara navodno ide sutra na miting potpore Šešelju u Beograd. Pa to su sve vlasti do sada krive. Hrvatske vlasti do sada su tetušile Srbe jer su se bojali, kad kažem Srbe koji su tetušili, mislim na četnike, jer nisam protiv Srba, da se razumijemo. Ima Srba koji su bili branitelji i stvarno im svaka čast. A gdje su ti Srbi sada? Gdje su ti branitelji? Dakle, ove se tetuši da ne bi, ne daj Bože, međunarodna zajednica nešto rekla pa da nas nisu primili u Europsku uniju. A Srbi su lijepo, ili ti četnici, dobili su krila i sada rade što hoće. I umjesto sada, da se bar sada hapse, odite, zapjevaj, recite za dom spremni,
Naravno, završit ćete ili u zatvoru ili izgubit ćete, naravno, međunarodnu nogometnu karijeru. Ali nož, žica, Srebrenica, to se tolerira, ili bit će mesa, klačemo Hrvate, to nema problema, to se tolerira, to se može. U tom kontekstu tih zabrana komentirao Ivan Zvonimir Čičak. Kako vi gledate na to da, recimo, u Splitu SDP-ovom gradonačelniku Baldazaru ili bilo gdje drugdje u Hrvatskoj ostajuće ovoj miliciji smeta kada mladi Hrvati ili oni stariji izvese stijeg sa povijesnim hrvatskim grbom sa prvim bijelim poljem? Pa meni je to uopće glupo da policija proziva radi toga. Pa na Markovoj crkvi je bijelo polje. Na Markovoj crkvi je grb koji počinje sa bijelim poljem. To je iz hrvatske povijesti. To nije izumio Ante Pavelić, to nisu izumile Ustaše, to je hrvatska povijest. I sramice ili bojace svoje povijesti, to samo može netko ko niti voli svoju domovinu, niti voli svoj narod, a niti želi budućnost za taj narod. Govorili smo o toj mlakoj retorici gospodina Josipovića. Zapravo je to odlučno ništa njegovo, karakteristika cijelog njegovog mandata, svih ovih 5 godina. Je li on uopće ikada išta rekao? Neki čak kažu da on kao program predstavlja taj plan o novom ustavu, zato jer ne smije imati drugi program, jer svaki drugi program Ive Josipovića morao bi zapravo biti kritika SDP-ove vlade, a SDP je ipak njegova glavna utvrda na ovim izborima. Što vi mislite o mandatu Ive Josipovića? Pa ja uvijek kažem i to cijelo vrijeme govorim, nemojte slušati što vam političari govore, gledajte što rade. Dakle, Josipović 5 godina nije ništa napravio, apsolutno ništa. Sve ono što je obećavao, nekakvu novu pravednost. Ja ne znam gdje je ta pravednost, ali nema veze sa pravednosti. Sad je on opet počeo nešto drugo, sad će na drugačiji način. Ali ako 5 godina ništa napravio nije, zašto bi ljudi vjerovali da će sljedeći 5 nešto napraviti? Što se tiče Hrvatske i građana Republike Hrvatske, on je položio prisegu u hrvatskom narodu. Dakle, građanima Republike Hrvatske, da će štititi interese Republike Hrvatske i građana Republike Hrvatske. A naravno, to se, bar ja nisam vidjela da je se to do sada događalo. Kad već pričamo o predsjedniku, uz njega se veže jedna nova izjava koju su lansirali određeni biznismeni u gradu Zagrebu. Razgovarao sam s nekoliko njih. Oni više sad ne govore onu Rojsovu staru tko je jamio, jamio je, nego ima nova, zove se tko je zampio, zampio je. Nije predsjednik gubio vrijeme kada je u pitanju privatan interes udruge s kojom je blisko povezan i njegovog glavnog operativca Vojkovića? U normalnoj državi čitaju se novine ili slušaju se izjave ljudi ili dojave i onda se reagira na te izjave, na te dojave, na te članke u novinama. Reagira se, istražuje se kod nas. Ovisi tko je rekao i ovisi što je rekao i ovisi o kome se radi. Tako da naše pravosuđe, nažalost, radi selektivno. Najnovije, evo, vijest da se stišće i moj gost od srijede, koji je bio dugo godina glavni državni odvjetnik, županijski i općinski državni odvjetnik, Vlado Terešak, zbog nekih izjava, ali i njegovog ponašanja na sudu prema zapravo djelatnicima USKOK-a, njega sad žele navodno prijaviti komori ili tako nešto, nemam još detaljne podatke, ali istakao je jednu zanimljivu stvar u emisiji, a to je da je državno odvjetništvo bilo zloupotrijebljeno i da je moralo pisati određene izvještaje, a ne raditi druge stvari, ali ne izvještaje o ubojstvima, silovanjima, pedofili ili nečem sličnom, nego o tome tko ne plaća ZAMP i kako idu ti procesi kad se ne plaća. Praktički je rekao da je riječ o jednom reketu koji se provodi nad građanima, naročito ugostiteljima, a s druge strane za provođenje tog reketa je zaduženo državno odvjetništvo. Moram reći da je državno odvjetništvo to demantirano na svojim službenim stranicama, tako da mi ne kažu da nisam objektivan. Međutim, ostaje jedna velika sumnja, jer ipak je riječ o izjavi osobe koja je dugo godina bila u tom sustavu, pa vjerojatno onda zna šta govori. Znači, čovjek je to javno rekao, trebalo bi se sada istražiti i onda dokazati ili da je on govorio istinu, pokrenuti neke postupke, ili nije govorio istinu, kazniti njega radi obzirivanja ljudi. Ali moralo bi se tako nešto javno reći, postupak bi se trebao pokrenuti. Tako je istraga. Vratimo se sad još malo na ovaj uvodni prilog, ljude to silno zanima. Vidjeli smo u prilogu onu fotografiju, a i hrvatski branitelj to zamjerao, anketirali smo ih dakle u Savskoj pod šatorom.
strašno zamiraju Josipoviću te tri puse sa Nikolićem. Što vi mislite o toj njegovoj gesti, to što se tri puta ljubio sa Nikolićem i općenito ima li ikakve razlike između politike Aleksandra Vučića i Tome Nikolića i Vojislava Šešelja? Gledajte, mene zapravo ne smeta što je on s njim ljubio, može raditi s njim što god hoće. Ali on je predsjednik Republike Hrvatske, treba braniti interese Republike Hrvatske. On zna što je Toma Grobar, kako ga zovu. On isto tako zna da je Vučić negdje 2009. u srpskom parlamentu govorio da se ne odriče Velike Srbije, dakle da se ne odriče granice Virovitica, Karlovac, Karlobag, dočekan je sa strašnim pljeskom. Pazite, 2009. Znači, trebamo ipak razmisliti što se tamo događa, što se radi, povijest se ponavlja, a mi šutimo. Nas to, ne daj Bože da nam neko ne bi pregovorio. Pa dođite u druge države, svako brani interese svoje države. Zašto samo mi ne možemo ili ne smijemo, ili smo toliko neodgovorni da biramo ljude da provode našu politiku ili da nas vode ovakve kakvi su sada na vlasti. Mislite ove bez kičme šta ne smiju ništa ni reći? Pa, ja mislim da oni čak ni ne žele nešto reći, jer da žele oni bi ipak nešto bi rekli, ali ja mislim da ne žele. Kad govorimo o tom četništvu, teza je da, mislim, evo, barem u Srbiji, da su četnici antifašisti, ovi su isto antifašisti, oni su se borili protiv Hrvatske, jedni i drugi. Pa, zato što Hrvatska šuti. Zato što mi svi šutimo. Mi govorimo, ali oni koji bi trebali govoriti šute. Ali oni koji bi trebali govoriti a šute, nije isto neko biro. Znači, što je sa našim narodom? Na koji način mi razmišljamo? Što mi želimo? Da li mi doista želimo se svima dodvoriti i zato ćemo šutiti, ali onda će nas nestati? Ili ćemo kao i svi drugi lupiti šakom o stol i reći, prijatelji, ovo je naša država. Mi odlučujemo kako se ovdje živi. Mi znamo ko je bio agresor. Mi znamo da se puno stvari nije promijenilo. Prema tome, izvolite, neka svako radi svoj posao. Vi imate djecu Srbe u srednjoj školi u Vukovaru. Pazite, oni nikad nisu bili u Srbiji, nisu nikad vidjeli Srbiju. Rođeni u Hrvatskoj, idu u školi, Hrvatska i školu, oni toliko mrze tu Hrvatsku. To je nemoguće u jednoj državi da se to dogodi 25 godina nakon rata. To je sve zato što smo mi sustavno od mirne reintegracije idemo šutiti, idemo sve pomest pod tepih, idemo se praviti da se ništa nije dogodilo, svi smo jednaki, svi smo ravnopravni, idemo dalje. Nismo. Ispod tepiha će to izaći kad tad, ali onda će biti puno gore. Neki kažu da je to u Srbiji zapravo sve izvedeno u režiji Zapada, da su im oni tamo pustili Šešelja, s obzirom da je se malo Vučić i Nikolić da su se odmetnuli prema Putinu u smjeru Rusije. Drugi pak kažu da se oni vrlo vješto sad dogovaraju, da sad Vučić koji je zaželio dobro zdravlje Vojislavu Šešelju, znači da on zapravo sad ima osobu s kojom može prijetiti Zapadu, a oni zapravo samo u rukavicama rade druge stvari. Što vi mislite o tome? Pa ja bi sad iskoristila tu hašku dobrodušnost ili zapada, dobrodušnost zapada i pustila sve naše bolesne branitelje iz zatvora. Kad može Šešelj, mogu i branitelji. Dalje gledat što se tamo događa, naravno biti uvijek spreman ako treba povući našeg veleposlanika iz Srbije, ali ja mislim da naši Hrvati tamo isto imaju sad jako, jako puno problema i malo posvetiti pažnju tome. Vi pogledajte u Hrvatskoj kad neki Srbin dobije kamen kroz prozor, svi idu tamo i predsjednik države, svi idu tamo i istražuju što se događa. Kod nas u Vojvodini zapale kuću Hrvatu, zapale mu auto, prijete mu djeci. To ima jedan članak u našim novinama i ništa. Ništa dalje. Znači, opet kao da se bojimo da se ne zamjerimo. Ja ne znam zašto, je ponavljam, ne znam, po tisući puta i sama sebe pitam zašto se bojimo, koga se bojimo. Aktualni su i odlasci srpske mladeži iz područja Podunavlja u vojne kampove u Apatinu i drugdje u Srbiji. Evo, oni privlače čak dakle, i naše građane srpske nacionalnosti u svoje vojne kampove koji nisu obvezni, nego su dobrovoljni, a oni idu, to su i liste čekanja koliko sam čuo. S druge pak strane, evo, naši mladi koji bi htjeli ići u vojsku ne mogu jer nemamo vojni rok. U tijeku je predsjednička kampanja, što mislite, je li možda treba izaći sa idejom oko toga da se vrati vojni rok? Pa ja da se mene pita, to preporučujem Kolindi jer vjerujem da će biti predsjednica države, preporučujem da uvede vojni rok.
ne mora to biti godinu ili dvije, neka bude bar dva mjeseca. Ali će, psiholozi su izračunali da vam treba 23 dana da nešto ponavljate da postane navika. Dakle, dva mjeseca da šaljemo te mlade u vojsku, prvo će naučiti kako se napravi krevet, naučit će kako prišiti gumb, kako sašiti nešto. Ako treba, naučit će puno toga u vojsci. Naučit će naravno i rukovati oružjem, jer izgleda kako se na istoku počelo zveckati oružjem, da čak nam možda bude trebalo. Ali naučit će te mlade ljude da budu odgovorni ljudi, da znaju što je disciplina, da znaju kad se treba usta, mora se usta, da znaju kad se treba, ne znam, 10 sati pješačiti, da se mora pješačiti. Jednostavno tu disciplinu nekako da nauči. Jer mi imamo mlade koji niti žele hodati, niti žele, jednostavno ne znaju ni oni sami što će sa sobom. Posla nema, nekakvih idola ili pravi idola nema, da se ugledaju na nekoga. Tako da su mladi zapravo prepušteni i ostavljeni sami sebi. I ja mislim da bi bar dva mjeseca vojske bilo fantastično. Što je bolje imati? Predsjednika koji zna svirati klavir ili predsjednicu koja zna rukovati sa M16? Pa ja bi birala ovo drugo, da se mene pita. Moramo imati državu u svim aspektima. Mi smo članica NATO-a. I sad da nam sutra dođu i da pokažemo što imamo, što znamo, što možemo, rugali bi nam se. Moj sin bio u vojsci 5 godina. Došli su neki Nijemci. Imali su dečka koji im je prevodio, nije imao pojma, ovi su jadni samo okračali očima. Dakle, sve je i u vojsci podobnost, nije sposobnost. Svugdje, u svim aspektima života u Hrvatskoj je podobnost. I ta podobnost nas vodi dole. Rekli ste da podržavate gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Danas ste bili s njom i u Trogiru, čini mi se. Sad će režija pustiti jednu sliku koju ima samo Bujica. Vidjet ćemo gospođu Kolindu Grabar-Kitarović koja je na Sisvete otišla zapravo na grob doktora Ante Starčevića Šestine sama. Zapala je svijeću ocu domovine. Ovo je jedna vrlo važna poruka i za biračko tijelo. Ali evo, dajte mi vi kao Starčevićanka zapravo komentirajte taj njezin potez. Evo, hoću prvo vidjeti sliku ili... Slika je bila, pustili slika, možemo još jedan put ovoga, znači u toku našeg razgovora, evo, dakle, to je iz Šestina, tu nije bilo kamera RTL-a, recimo kamere RTL-a su pratile u stopu predsjednika Josipovića na Mirogoju, čak su tvrdile za gospođu Kolindu da je ona bila sa cijelom svitom negdje, ovdje vidimo da je ona zapravo sama. To je sad manje važno, nego ona je time poslala jednu političku poruku. Pa ja mislim da je ovo prekrasna gesta od nje, ali ja mislim isto da i ona se vodi bogoljubljem, doboljubljem, čovjekoljubljem koji su temelji pravaštva. Dakle, priznavati, živi tako, ponašati se tako, naravno da onda moraš uvažavati i život i sve ono što je Ante Starčević napravio za Hrvatsku. Vaš odlazak iz stranke HSP dr. Ante Starčević nije promijenio vaš stav o potpori predsjedničkoj kandidatkinji HDZ-a i partnera? Znate šta, nije HDZ ni tražio od mene taj stav. Ja sam prije skoro 2 godine, kad smo govorili o kandidatima za predsjednika države, sam rekla da ja mislim da bi najbolja kandidatkinja bila Kolinda Grabar-Kitarović. Dakle, to je bilo skoro prije 2 godine. Znači, nije to bilo povezano sa HDZ-om, to je jednostavno u jednoj grupi gdje sam ja rekla da bi ona bila najbolja kandidatkinja i meni je jako drago da se ona prihvatila da bude kandidatkinja. Malo ću se vratiti na ovo, na ove Sisvete. Prošlo je neko razdoblje, ali nema veze. Dakle, RTL televizija je, na primjer, donijela jedan prilog gdje su pratili doktora Ivo Josipović po Mirogoju i tamo su ga snimali tobože samog. Međutim, moje informacije govore da je on tamo bio zapravo u pratnji jako, jako puno tjelohranitelja koji su bili prikriveni. Vi ste bili uz predsjednika Tuđmana, brinuli ste se i za njegovu sigurnost, imate to iskustvo, dakle, još iz Kanade kao inspektorica. Jel stvarno čovjek treba
po Hrvatskoj hodati s toliko tjelohranitelja, recite mi? Pa, znate što, ima puno ljudi koji, žele, koji vam žele prići, koji vam žele nešto reći, nešto pitati. Bio on predsjednik države, bio obični saborski zastupnik. Dakle, ljudi žele prići. Ako želite takve ljude, onda ćete imati što manje ljudi oko sebe što je, što je moguće. A ako ne želite te ljude oko sebe, naravno, onda ćete se okružiti ovim jakim tjelohraniteljima da vam niko ne može prići. Ali kakvu sliku onda dajete narodu? Da zapravo vas narod ne zanima i da ne želite imati nikakve veze sa tim narodom. Idemo sad na reklame. Dosta vam je okolišanja, dosta vam je zaobilaženje istine. Direktno HR, magazinski news portal. Sve o najvažnijem, najvažnije o svemu. Direktno u središte događaja, direktno prema akterima, direktno pred tebe. Direktno HR, tvoj novi homepage. Klikam samo direktno. U Muzeju za umjetnost i obrt u središtu Zagreba očekuje vas vrhunska ponuda i prekrasan ambijent restorana i kavane Muzej. Ponuda moderno opremljenog restorana s atrijem i terasom zadovoljit će i najzahtjevnije gurmane. Restoran i kavana Muzej pravo je mjesto za svečane prigode, a naše iskusno i profesionalno osoblje zajedno s vama osigurat će vam i vjenčanje i snova. Oaza mira u središtu Zagreba, restoran i kavana Muzej. Novo u ponudi Modex Profi Line-a, velik izbor montažnih pjena. Samo u ovlaštenim trgovinama alata. Uvoznik za Hrvatsku, Div, tvornica Vijaka Samobor. Dosta vam je okolišanja, dosta vam je zaobilaženje istine. Direktno HR, magazinski news portal. Sve o najvažnijem, najvažnije o svemu. Direktno u središte događaja, direktno prema akterima, direktno pred tebe. Direktno HR, tvoj novi homepage. Klikam samo direktno. Gospođo Tomašić, evo, mnoge ljude zanima nakon ovog što se dogodilo u vašoj stranci, u HSP-u dr. Ante Starčević, što ćete dalje? Vidimo svaki dan sve više ljudi izlazi iz te stranke. Hoće li ti ljudi zapravo ostati izvan političke scene, izvan bavljenja politikom, ili ćete osmisliti neki okvir novog djelovanja? Pa ja sam razmišljala, kad sam razmišljala da izađem, ako izađem sama, izađe samo par ljudi, završit ću što trebam završiti u Europskom parlamentu i ići doma. Neću se više baviti politikom, ali ako puno ljudi izađe van, onda ću se morati početi baviti opet politikom jer onda im dugujem. Tako, ali do nove godine apsolutno ne razmišljam niti o čemu, niti ću što raditi. I vidjet ćemo što će biti. Mislite po pitanju tog stranačkog organiziranja, ali činjenica da je dosta ljudi izašlo. Evo je danas u Osijeku, vidimo dva ključna vijećnika su zapravo vama dali potporu, a krenuli su leđa lokalnom šerifu Peri Ćoriću. Vidjet ćemo što će se dogoditi, vidjet ćemo na koji će način, na koji način ili koliko ljudi će izaći, da li se tu može nešto napraviti, da li zapravo oni žele, jer možda ima neki kojima je politika već na vrh glave i ne žele se jednostavno baviti politikom, a i možda ima oni koji žele krenuti iznova. Vidjet ćemo. Dobro, vidim da vas ne mogu zapravo nikako izvući. Jel možda ćete krenuti kao i u Europi putem tih nekakvih konzervativaca, reformista? Doista neću odlučivati sama, nisam nikad odlučivala sama i neću. Doista vam govorim što mislim. Do nove godine apsolutno ništa. A nakon nove godine? Nakon nove godine vidjet ćemo koliko ima ljudi. Dobro. Spomenuli smo vašeg glavnog tajnika koji je vodio kampanju protiv vas. Riječ je o Peri Ćoriću. Često spominjemo u Bujici likove koji su onako pomalo besprizorni pa ne bi trebali uopće biti u politici. Je li za vas kao političarku zapravo kompliment kad vas takvi likovi napadaju? Zapravo me uopće ne zanima. Gotovo, vrata zatvorena, idemo dalje. Ima puno toga za napraviti, ima puno toga mladima prenijeti, ima puno mladih koji žele nešto raditi. Idemo dalje. Kada biste ali, imali... Mislim, ali kad ja kažem idemo dalje, to garantiram da neću završiti u zatvoru. Da, nemojte ko Bandić, makar evo i on ide. Ne, ja sam mislila na Sanadera, on je govorio idemo dalje. Aha, ali recite mi, evo govorite dosta o mladima, kada biste i radili neku novu političku platformu,
Kako bi mjesto mladi ljudi imali u tom projektu? Kako oni odaberu. Ovo bi bila njihova stranka, njihov način, njihova ideja. Ja bi samo bila tu da im pomogne. Govorili smo evo, o razlozima zapravo zbog kojih ste se razišli tamo sa nekim ljudima. Znam da ih ne želite komentirati, ali može li i HDZ-ovu koaliciju skupo stajati da recimo taj Ćorić podjednako politički trguje i sa lokalnim HDZ-om u Slavoniji i sa regionalnom Glavaševom strankom? Pa znate što, ja ne znam da li će to njima štetiti ili koristiti, to doista ne znam. Ja samo znam da ja imam obraz, imam svoj savjest i ja moram slušati svoj savjest. Dakle, ja živim sa sobom, sama u sebe gledam svaki dan. Kad nije onako kako bi ja htjela, mislim, znači, bogoljublje, domoljublje, čovjekoljublje, ako to nije na taj način, a ja ne mogu to popraviti, onda naravno ja ću to napustiti. Nije vam nikada napalo na pamet, kao recimo nekim drugim političarima na takozvanoj desnici, da idete u Mostar pa da tamo posjećate jednog zatvorenika i da mu se poklonite, da mu predate vjerodajnice? Ja opet kažem, imam svoje ime, imam svoju savjest, otkako znam za sebe, otkako sam naučila što je Hrvatska, otkako mi je otac govorio što je bilo za vrijeme rata, što je se njemu događalo i kako su ga progonili. Nemojte zaboraviti, on je imao samo 49 godina kad je umro. Tako, imam jedan svoj put, toga se puta držim i doista me ne zanima što tko misli i što tko želi. Ja stvarno vjerujem u Boga i ja mislim da ja idem ispravnim putem. Ponavljam ponovo, živim sa svojom savješću i ne zanima me što će drugi misliti, dobro ili loše. Mislim, lijepo je čuti što žele, ali opet moja savjest na kraju odlučuje. Dobro. Kad govorimo recimo o gospođi Željki Markić, neki kažu da je pogriješila u onom trenutku kad je otišla u Mostar. Kako to da vi niste otišli nikad tamo, a navodno je bilo poziva? Pa nema razloga ići u Mostar. Zašto bi išla u Mostar? Nisam imala razloga. Ok. Idemo sad vidjeti jedan drugi prilog. Idemo vidjeti što će se to događati u Vukovaru 18.11. Sljedeći utorak. Danas su pres konferenciju održali oni ključni, to je stožer za obranu hrvatskog Vukovara, jer kada je u pitanju ova obljetnica, stav većine građana ove zemlje je da se ipak na prvom mjestu treba pitati Vukovarce, zato i slijedi ovaj prilog. Stožer za obranu hrvatskog Vukovara na današnjoj presici iznio vlastita stajališta o ovogodišnjoj koloni sjećanja. Već 2-3 tjedna svi pričaju o nekim kolonama, o jednoj, dvije, tri, pet, ne znam nija koliko kolona ima. Ovo je nazočni ljudi i veliki dio Vukovaraca je do sad prolazio u raznim kolonama kroz ovaj Vukovar. Mi smo prolazili 1991. godine, u jednoj koloni smo išli iz koje su vadili i ubijali ljude. Zatim su nas odveli u logore, tamo smo prolazili u drugoj koloni kroz palire gdje su nas tukli lopatama, pilama, letvama i svim ostalim stvarima. Sad nam opet neko uvjetuje kako će biti kolona, gdje će ta kolona da bude i kako će da je vodi. Kolonu sjećanja su organizirali Vukovarci. Bez vladajućih, bez političara, bez svih ostalih. Znači nisu Zagrepčani organizirali kolonu sjećanja, ne neki ljudi iz drugih gradova, nego Vukovarci. Kolone su prolazile i kolona prva je išla bez znači vladajućih i niko nam nije falio ovdje. Sad odjednom svi žele svoje mjesto u koloni. Neka dođu, neka se priključe koloni, neka se ponašaju kao i svi ostali građani normalno, sa mirom i dostojanstvom, neka prođe taj put do groblja i sve će biti u redu. Samo su zlonamjerni i slijepi u Vukovaru prošle godine vidjeli dvije kolone. 100.000 Hrvata bilo je jedinstveno, a vladajuća politička kasta to je pokušala medijski drugčije prikazati. Riječ je o hrvatskoj petoj koloni, tvrde u stožeru. Kolona sjećanja uvijek je bila i ostaće samo jedna. Oni koji 364 dana u godini napadaju žrtvu Vukovara protuzakonitim simbolima, sabotiraju saborski dijalog o prijeporu, izbjegavaju odluke Ustavnog suda, su peta kolona unutar kolone. Nažalost, svake godine u Vukovaru je uvijek prisutna i peta kolona i nadam se da će i to jednom da se riješi, da će biti samo uvijek jedna kolona.
U Vukovaru su 18. studenog dobrodošli baš svi dobronamjerni građani koji poštuju najveću hrvatsku žrtvu. Iako bi u koloniji baš svi trebali biti isti, državni vrh ipak će se i ove godine na neki način separirati od naroda. Počast će odati u krugu bolnice i tek nakon toga odlučiti hoće li ići do groblja. Mi u stožeru bi najviše voljeli, iako je to nemoguće organizirati, da pustimo one sve koji stoje tamo u krugu, da idu sami, da ih niko, ni blizu njih ne dođe, da ne dođe do bilo kakvog incidenta. Čini mi se da oni koji su u krugu bolnice imaju veći pijetet nego mi mali obični branitelji, mali domoljubi. Oni osjećaju veću žalost, veću bol. Svi ti predsjednici sabora, vlade, države, svi ti štrci, Teršelići, ne znam nija kako se zovu, Jergovići, Tomići i svi ostali osjećaju izgleda veći pijetet nego svi ovi ljudi koji dolaze u kolonu. Oni koji nikada nisu bili u koloni, ti izgleda osjećaju veću bol i veće poštovanje prema tim žrtvama. Oni su prošle godine odustali od kolone sjećanja i iskazivanja pijeteta žrtvi Vukovara i Hrvatske. Oni su odustali od svog hrvatskog naroda i hrvatskih branitelja. Oni svoje sramotno odustajanje proglašavaju incidentom za kojeg krive druge. Oni traže da živa žrtva zašuti, kako bi samo toga dana mogli pred TV kamerama iskazati pijetet po službenoj dužnosti. Visoki diplomatski predstavnici i neki veleposlanici prošle su godine iskazali svoje nezadovoljstvo odlukom Zorana Milanovića i Ranka Ostojića da se ne krene u kolonu. Američki veleposlanik otvoreno je negodovao i rekao da ne vidi nikakav problem. Međutim, najviši dužnosnici vlade uvjeravali su ga da kolona nije sigurna, što se pokazalo kao jedna velika laž. Već dan ranije Milanovićev protokol je u Slavonskom Brodu rezervirao ručak za 18. studeni točno u 13.30 sati, što znači da uopće nisu imali namjeru sudjelovati u koloni sjećanja. Odustali su tada od kolone i vukovarske Hrvatske. Stoga živa žrtva Vukovara i Hrvatske neće ulaziti u krug bolnice, a svakome je na izbor i savjest. Braćo i sestre u oružju, u boli, u nadi, u Kristu. Dođite, ponesite lampione i krunice. Budemo zajedno u molitvi. Neka nam duh zajedništva kroz molitvu učvrsti dostojanstvo i mir dostojan onih kojima hodimo u koloni. S vjerom u Boga i hrvatski narod. A oni koji ne žele moliti, oni koji ne vjeruju u Boga, oni kojima ni te žrtve ništa ne znače, oni dolaze ovdje samo da pokupe svoje dnevnice i da odu na ručak u Slavonski Brod ili negdje dalje. Gospođo Tomašić, ići ćete u utorak 18. studenog u Vukovar? Da, ići ću u Vukovar. Idem svake godine. Recite mi, vidjeli smo sad ovdje presicu Vukovaraca. Prvo ću biti malo zločest prema onima koji su to zaslužili. Vidjeli smo mi ovih dana i nekih drugih presica. Znate, jedna regionalna politička stranka imala presicu, pa su si onda oni dali za pravo čitati lekciju Vukovarcima kako bi se oni trebali ponašati 18.11. Što mislite o tome? Pa ja mislim da je Vukovar žrtva, Vukovar je grad heroj i Vukovar treba odlučivati. Znači, mi svi koji dođemo tamo, mi smo došli u goste njima. I oni odlučuju gdje ćemo hodati i kako. I sada ako sam ja doista došla odat pijetet, iskazat pijetet žrtvama, ja ću čekat. Ako oni ne žele da ja idem naprijed, ja ću ići zadnja. Ali ću čekat zato što sam došla iskazat pijetet tim žrtvama. Ali ako sam došla da me se snimi, da budem bezobrazna ili bahata zato što obnašam vlast, zapravo oni ljudi koji su me zaokružili da obnašam vlast, a i došla sam se bahatit, onda je bolje da ne dolazim tamo. Kasnije je tu istu tezu ponovio i predsjednik Republike Ivo Josipović, pa se onda otprilike razotkrilo tko stoji iza presice tih drugih koji bi diktirali Vukovarcima. Gdje je mjesto predsjednika Josipovića, iako ste djelomično već sad odgovorili, gdje je njegovo mjesto u toj koloni? Gdje bi trebalo biti njegovo mjesto? Ja još jednom ponavljam. Možda, zato što je on institucija predsjednika, institucija vlade, oni bi možda trebali biti prvi. Ali ako branitelji koji su branili taj Vukovar, koji su
Ako roditelji djece koje nema supruge, ako silovane žene kažu ne želimo da budete tu, želimo da idete tamo. Ako njima doista stalo do svoga naroda, onda će oni reći imate pravo, mi ćemo ići zadnji. Pa kako im nije neugodno ići kontra stava recimo silovanih žena? Meni bi bilo neugodno. A kako nije neugodno narodu glasovati za takve ljude? Kako da, nije neugodno nekome zaokružiti te ljude da dođu na vlast, da budu u takvoj prilici da se tako ponašaju? Znači, nisu samo oni neodgovorni. I mi smo birači neodgovorni. Mi moramo razmišljati koga šaljemo. Ono što sam ja rekla, gledajte što političari rade, nemojte slušati što govore. Pa evo vam i sada, i ovaj puta, i Vukovar će vam biti, i do sada je bio pokazatelj za koga se ne treba glasovati. Ali ja govorim sve one vlade koje su do sada bile, koje su dopustile da se u Vukovaru ljudi ponašaju ovako kako se ponašaju. Ja ne govorim za branitelje, nego govorim za one koji su bili četnici na četničkoj strani, koji su još uvijek tamo. Vi dobro znate onu priču od one gospođe kad se vratila u Vukovar, došla je u pošti je radio njen silovatelj. Ona je njega mlatila kišobranom i jednostavno izgubila razum. Oni su nju izbacili van, išla je u policiju, oni su rekli čujte, mirna reintegracija, oprost. Pupovac morate, na vlasti, i morate uvijek. I gledajte, ali ti koji su to sve dopustili, treba i takve ljude sankcionirati da više nemaju, ne mogu to raditi što se radi. Ono, kad ste rekli oni bi trebali biti prvi, nisu bili prvi 91. Ja govorim kao nisu institut. Bili ni zadnji, nije ih ni bilo. Pukovnik Josić je bio u prvoj liniji obrane Vukovara. Gdje je bio Zoran Milanović? Ma čekajte, ja sam rekla kao institucije trebali bi, ali trebali bi ako im se pusti. Ali ako ti branitelji kažu ne želimo vas, vi morate biti tu, zadnji, predzadnji, prvi, treći, sedmi, nije važno što branitelji kažu, oni bi to trebali ispoštovati. Jer su došli tamo iskaza pijetet prema tim žrtvama. Ali ako nisu, naravno da će onda otići na ručak. I osim toga, sramotno je da je Vukovar nije nešto zaradio, nego mislim, nemam ja ništa protiv Slavonskog Broda. Ali Igor Dragovan je, znate, Slavonskog Broda. Ali ipak je Vukovar trebao tu nešto zaraditi. A recite mi, ma ne, to govori o jednoj drugoj stvari. Ako je misa bila u 11 ili 12, posve nebitno, kako su onda mogli oni ići na ručak u 13.30 u Brod? Znači da nisu ni imali namjeru ići u kolonu. Naravno da nisu. Opet kažem, nije im izgovor zato što su branitelji stavili one svijeće ili nešto. Čak da su barikade stavili, da su rekli ne želimo da idete prvi. Dobro, mi ćemo čekati kad svi hodu, jer smo došli, ponavljam, došli smo iskazati pijetet. Pa ako treba 3 sata, mi ćemo čekati 3 sata. Ali mi ćemo iskazati pijetet. Ali mene, znate što mene više muči? Mene više muči kad ljudi neće razmišljati o braniteljima, kad ljudi ne pomažu braniteljima, ne žele se izboriti za ona prava koja braniteljima pripadaju, a onda jedan dan u godini svi su u Vukovaru i svima su branitelji na prvom mjestu. Kad bi branitelji bili onako poštivani i kad bi se o njima razmišljalo kao taj dan, pa branitelji u Hrvatskoj ne bi uopće imali nikakvih problema. Zanimljivo je ovo sa svijećama što ste rekli. To stalno prikazuju Hrvatska televizija, naročito recimo Radmanova televizija. Oni su umjesto barikada stavili svijeće. A Milanović i ekipa su dole došli sa vodenim topovima i snajperistima. Zašto mediji ne izvještavaju o tome da su po krovovima bili snajperisti i zbog koga su bili tamo snajperisti? Ne mislim sad na JNA snajperista iz 91. i ove, nego ove iz ostojeće milicije. I za koga su tamo bili vodeni topovi? Zašto se ne izvještava o vodenim topovima i snajperima, nego su problem svijeće, braniteljske svijeće i krunice? Ali pogledajte ko je na vlasti, o čemu će govoriti? O krunicama? Ne znam kad su vidjeli krunicu. Ja ne vjerujem da su oni tu krunicu ikad u rukama držali. Ali to opet vraća na ono što ja kažem, mi, ne mislim na mene, ali mislim na mi i Hrvate, mi smo te ljude birali. Znači nije neka druga nacija, ali ljudi sa Marsa se spustili taj dan zaokružili njih. Naš narod. Moramo razmišljati koga šaljemo u Banske dvore i na Pantovčak da nas vodi. Tko u naše ime pregovara? Tko se u naše ime 3 puta ljubi? Tko u naše ime zaboravlja što je se dogodilo? Tko u naše ime neće da vidi što se u Srbiji sada radi? Ali to su ljudi koje smo mi zaokružili. Ili neko od nas je te ljude zaokružio. Znači nisu samo oni odgovorni. I mi smo odgovorni. Kad govorimo o tom odnosu prema braniteljima, u zadnje vrijeme se prisluškuje, prati, oni to tako tvrde, imaju pouzdane informacije, čak im se i prijeti,
a hapšenjem u kuloarima prijete ponovo i jednom od lidera braniteljskih prosvjeda, predsjednik udruge specijalne policije Josipu Klemu. Jučer su i naše kamere bile u Savskoj kao i svaki dan pod šatorom, gdje je gospodin Klem odgovorio na prozivke Ive Josipovića i još neke druge, pa evo mi to puštamo sad u cijelosti bez ikakve cenzure. Sipović šta je izjavljivo danima. Znači ja spitam ovdje sve za... kao predsjednika udruge specijalne policije, a desetke pripadnika specijalne policije se nalazi u policiji. To je isto jedan vrsta pritiska. Znači i od onoga što smo jučer čuli, od prostruškivanja do svakodnevno ono što Đuro nije nikad htio reći. Svaki dan ga zove neko na telefon, maltretiraju ga, prijete mu i sve ostalo. Međutim, mi nećemo hrvatsku javnost opterećivati s time. Hrvatski branitelji će ostati ovdje dok se ne bude izvršila ostavka ili smjena troje ljudi. S druge strane, poručujem svim hrvatskim braniteljima, dragi prijatelji, ne bojte se, dragi Bog je uz nas. Dobro, znači niko vas nije kontaktirao u vezi transfera Šavića? Ma nije niko. Očekujete li? Ne. Ivanovac se vraća? Je. Znači, Klem Security je završio vezano transakciju s njima. Jedino opet što će biti, što ih Klem Security se odrekao nekih stvari, ali opet tu ne želim promicati sebe ovdje. Znači, i opet sa dobrobit Cibone i nečega se napravio. A da vas ja pitam, malo je oni koji će se odreći 300.000 eura. Znači, tvrdite da u transferu nije bilo ništa sporno? Ne da nije, nego vam odgovorno kažem da nije. Znači, sad sve hrvatsko javnosti, i rekao sam malo prije, malo je oni koji mogu, koji su spremni pomoći poput mene i s druge strane se odreći onoga što ga se ja odričem. Hvala. Neću sad ulaziti ni u slučaj Bandić, ni u to, ne znam, imali neki još povoljni ugovor Aco Petrović. Ne želim ljudima štetiti, možda su i to lihvarski onda ugovori, ako se pita DORH. Ali u svakom slučaju, evo, napada se pukovnik Miro Laco, čovjek koji je branio Gospić, koji je kum legendarnog hrvatskog generala Mirka Norca. Napada se Josip Klem. U Vukovaru se zapravo na uvjetne kazne osudilo Josića, Stiva Culeja, neke druge ljude. Kud sve to vodi i mogu li branitelji zapravo uopće imati povjerenja u pravosuđe koje im to radi? Pa znate šta? Branitelji su krivi. Branitelji su potirali četnike tamo gdje im je mjesto. Branitelji su oslobodili Hrvatsku. Branitelji nisu dopustili da se širi bratstvo i jedinstvo na četnički način. Dakle, branitelji su oslobodili, obranili Hrvatsku. I branitelji su krivi. Ovima koji su na vlasti, njima su krivi. A sad da malo razmislimo na drugi način kako se braniteljima moglo pomoći. Nakon Drugog svjetskog rata, Amerika je svoje ratne veterane doškolovala, koji su htjeli, doškolovala, stavila upravna vijeća, nadzorne odbore, državne tvrtki i nikad nije gospodarstvo bilo tako visoko, tako raslo kao u to doba. Znači, onaj koji je znao Hrvatsku braniti s puškom, znao je i u miru za tu Hrvatsku raditi. Zašto je se te branitelje umirovilo, da ne bi slučajno, ne daj Bože, smetali, da ne bi pitali gdje taj novac ide, gdje je privatizacija završila, novac od privatizacije, gdje je onaj novac što je trebao biti za oružje i puno toga, da branitelji ne bi prijetili. Oni su njima dali mirovine, uzeli dostojanstvo na taj način i kad se branitelji pobune, pa šta oni hoće, oni imaju svoju mirovinu, što se oni bune. Ali njima je dostojanstvo oduzeto. Evo, na primjer, gospodin Klem zapošljava puno branitelja u svojoj tvrtci i puno djece hrvatskih branitelja koja također ne mogu dobiti posla jer moraju dobiti djeca komunista posao u Hrvatskoj i Jugoslavena. Ali ja ću vas pitati, i onda Ivo Josipović onako podrugljivo kaže iza prosvjeda stoji uspješan biznis jednog čovjeka, onako podrugljivo. Znači, u njihovom mentalnom bolševičkom sklopu je da je zapravo problematično kad netko ima uspješan biznis. To nije dobro. Ne ako je sa desne strane, ne daj Bože, ako ide u crkvu, ako se moli Bogu i ako je na desnici ili... Ili ako mu ne da 200.000 kuna za kampanju. Da, onda je takav. Onda je problematičan, a ako da novac, ako ne vjeruje u Hrvatsku, ako više vjeruje u Teršeličku nego u Klema, onda je okej. Recite mi još, evo gospođo Tomašić, bliži se, zapravo vrijeme nam je brzo isteklo, imao sam još puno pitanja.
Što ste vi kao europarlamentarka konkretno poduzeli, ako ste išta mogli poduzeti uopće, za to da se Veljka Marića recimo oslobodi iz srpskog zatvora? Pa evo, ja već neko vrijeme vodim prepisku sa predstavnikom Europske komisije Europske unije u Beogradu. Zadnje pismo je bilo njegovo, da to nije u njegovoj nadležnosti. Prije toga je napisao da on pazi tamo da se ne gaze ljudska prava i sve to. Onda sam je napisala, pa zato sam vam i pisala, zato sam vam se i obratila. Sad ćemo vidjeti, sad tražim svoje kolege da potpišu jednu peticiju, pa vidjet ćemo. Kolegica Petir, moram napomenuti, isto radi na tome. Ja mislim da će se i svi drugi kolege iz Hrvatske pridružiti. Vidjet ćemo što možemo napraviti. Ali ja mislim da možemo, ako dignemo dovoljno prašine, da se nešto može. Samo je sramota kad meni kaže predstavnik Europske komisije u Beogradu, kad on meni kaže pa vaša vlada nije ništa napravila, vaša vlada je trebala to zahtijevati od nas da mi to pokrenemo, a ne vi. To je sramota. Pazite, hrvatski državljanin kojega uhapse zato što je navodno radio nekakav, počinio zločin na tlu Hrvatske. Druga država ga uhapsi i naša država ne diže prašinu. Naša država ništa ne napravi. To je kao da ja sada, ne znam, napravim... I još vam se onda ovi birokrati rugaju. Jer da, pa rugaju ništa... se, pa naravno, pa naša vlada nije ništa pokrenula, naš predsjednik... Ali su zato sve napravili kad je svojedobno, ali nisu uspjeli... Kad je trebalo Perkovića i Mustača, recimo, zaštititi, da, to su... onda su nas osramotili, onda su nas stvarno osramotili. Čuo sam, evo, imamo još dvije minute i dva pitanja. I u Kanadi vlasti razmišljaju o ponovnom pokretanju jednog postupka iz 1987. godine, kada je u Calgaryu, čini mi se, ubijen Damir Đureković, sin Stjepana Đurekovića. Tada su oni to prikazali kao samoubojstvo, jer se godinu dana kasnije su se održale zimske olimpijske igre u Calgaryu, pa nije baš bilo zgodno da se priča o terorizmu uoči igara. Međutim, ovaj proces iz Njemačke mogao bi pokrenuti lavinu i drugdje. Što vi mislite? Pitam vas, zapravo ste bili tamo u emigraciji. Je li Damir Đureković možda žrtva likvidacije UDBA-e? 100%. Ja sam njega upoznala na pikniku u Zelengaju, na Zelengaju u Torontu. On je se tada krio, rekao mi je ko je, jer kad je čuo tko sam ja, onda mi je rekao ko je, samo je rekao da se boji. Tako, 100% je žrtva. Hrvati pritišću kanadske vlasti da otvore ponovo postupak, a isto tako i u Italiji se otvori postupak za ubojstvo obitelji Ševa. Tako da će biti zanimljivo. Bit će jako zanimljivo vidjeti ko je što radio, kako, s kim. Još kad bi u Njemačkoj sada progovorili ova dvojica, bilo bi super. Pa i ako neće progovoriti, možda se stvari riješi drugčim putem. Pa bilo bi lijepo kad bi progovorili, pa bi onda znali da li sjedimo sa tim ljudima. Kako vam je bilo biti u Europskom parlamentu kad smo proživljavali tu sramotu sa Alex Perković? Što su se čudili ovi, barem konzervativci, reformisti, ako ne drugi? Pa zapravo neki su odmahivali rukom, a što očekivati od postkomunističkih država? Bio je malo smiješno, je bilo, sa podsmijehom su nas gledali. Neki su pitali čak kako ste ušli u Europsku uniju. Gospođo Tomašić, na kraju našeg razgovora, onako iskreno mi recite, je li vam žao što ste otišli iz HSP-a, dr. Ante Starčević? Ne, nije mi žao. Kad sam tamo negdje u 7. i 8. mjesecu saznala što se radi, kako, na koji način, i da nisam mogla zaustaviti jer nije bilo pod mojom kontrolom. Nije mi žao. Žao mi je što nisam otišla par mjeseci ranije. Gospođo Tomašić, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vama. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bila je to posljednja Bujica ovoga tjedna. Vi koji nas gledate i u repriznom terminu, poseban pozdrav i vama. A svi koji mogu 18. studenog u utorak neka dođu u Vukovar. Nema veze što je radni dan, otiđite na bolovanje, uzmite godišnji, napravite što god hoćete, ali ajmo da nas ponovo bude 100.000, pa da ovi iz pete kolone vide kako je to kada nastupa hrvatski prkos. Doviđenja.